Uvijek nam je bila iznimna čast u emisiji Sport nedjeljom, još ono dok smo bili mali razgovarati sa predsjednikom građanskog nogometnog kluba Dinamo, gospodinom Mirkom Barišićem. Evo ovoga puta samo za vas, za gledatelje Sporta nedjeljom. Nismo se bavili onom trenerskom, igračkom i rezultatskom problematikom, nego onako ipak jedan čovjek koji dugo pamti, kažemo tako. Hvala vam lijepa na vremenu koje će nam odvojiti za naše gledatelje i prije svega navijače Dinama koji gledaju Sport nedjeljom. Hvala lijepo i vama. Jeste dobro, jeste u formi? U formi moram biti, inače, a to zahvaljujem jedino, mislim to je ovako jedan važan moment u mom životu. Ta forma, ja mislim da zahvaljujem što se u životu uvijek družim sa mladim ljudima. To je jedan eliksir, da ne kažem formula koju ja preporučujem svima koji su depresivni, godine ih ubijaju. Družite se sa mladim ljudima, dajte si oduška i to će biti sve u redu. Ja barem sam jako zadovoljan. Dinamo je, imali smo prilike vidjeti, predstavio neka pojačanja, odnosno igrače koji će biti u kadru Dinama, koji su bili tu produžili ugovor, oni koji su novi, a koji će ostati još do ljeta u drugim sredinama. Sve to je nekako zalog za ono što vas čeka, vjerujem, vrlo brzo opet razmišljati o pravcu Lige prvaka. Tako je, jer mi moramo, jeli kao ozbiljan klub, klub koji ima pretenziju ne samo braniti ovaj nivo koji je došao, nego napredovati dalje, mora voditi računa o osvježavanju momčadi, jer to je jedan organizam koji ne stoji, on se iscrpljuje, on mentalno treba biti zanovljen, on mora se osvježiti i mislim da je to jedini put da uz našu jasno školu i naše igrače mlade koje imamo, da s ovakvim akvizicijama mi pripremamo ekipu za budućnost, a prva stepenica ili prvi dio te budućnosti je već poslije hrvatskog prvenstva kvalifikacije za Ligu prvaka. Kakva je situacija u, ne mislimo upravi jer vidimo da je sve ok, nego na terenu ovako kad gledate, je li sve pod kontrolom? Pa ja mislim da je sve pod kontrolom, nego je dobra situacija. Mi imamo, to je evidentno, moramo reći, mi nismo neke ciljeve ostvarili, nismo dočekali proljeće u Europi i sticajem okolnosti, znate kako je bilo, i nismo osvojili dupla kruna nam je ispali smo od Rijeke, to je sigurno neuspjeh. Međutim, to nije nikakav razlog da mi mislimo, nije nikakva kriza, nije nikakva panika, nego jednostavno se dogodi, to je šport, to je na neki način, morate respektirati da je u športu uvijek sve moguće ako ste približno sa ravnopravnim partnerima u borbi za neku titulu. Međutim, temeljno uzevši, nema nikakve panike, sve je u redu, naš cilj je sad jasan i ostaje kao jedini, triumfalno osvojiti prvo mjesto i pripremiti se za Europu, bolje reći za Ligu prvaka. Znači i odnosi sa igrači, atmosfera u klačionici, trener, došlo je do nekih malih poremećaja, što je opet nužno, ali ta obitelj je toliko jaka, ona u svim svojim strukturama djeluje tako da mi idemo dalje svom cilju i mislim da nema nikakvih razloga za neku veću zabrinutost. Ajde, kad vas sad pitam, dugo godina ste u nogometu, u sportu generalno, dobili smo neku novu bebu malu, nazovimo je tako VAR, pa sad kako su se svi očitovali o VAR-u, da pitam vas, kako vam to djeluje sad u hrvatskim okvirima? Pa dobro, ja neću reći, to je jedna tehnološka novina i ona je vjerovatno da se izbjegnu nehotične ili hotimične greške sudaca, da se dođe do jedne pravednije, do pravednije odluka, taj VAR sigurno pomaže. Ali jedna stvar, kao recimo što mnogi su već to rekli, kad gledate emotivno, kad gledate onako, ja bih rekao, pa baš emotivno, to sigurno nije, mislim, to ja onda nisam zadovoljan, jer to ne samo što usporava, ne samo što vas na neki način dezaktivira, onda je to, međutim, naviknut ćemo se. Ako je to za napredak nogometa, mi ćemo to podržati. Mislim da je na neku ruku već se pokazalo da su neke greške koje bi bili prošle, da nije bilo VAR-a, ne samo kod nas, nego i u svijetu. Ali moram ovo ponoviti. Emotivno gledano ono što ja očekujem od nogometa, to VAR usporava i on to razvodnjava. Da, kad god spomenemo nogomet, a ima veze ili sa Dinamom ili sa gradom Zagrebom, stadion puno upita. Razgovarali smo dosta i sa gradonačelnikom, stalno ga lovimo za rukav.
ne zato što smo glasnogovornici Dinama, nego smo glasnogovornici hrvatskog sporta, hrvatskog nogometa i hrvatske higijene kulture. Razgovaramo sa čelnicima i pročelnicima. Dajte nam recite, kakva je sad situacija, jer ako ja sad to budem interpretirao umjesto vas, onda neće biti dobro. Evo, upravo sam zahvalan na to pitanje koje je, kad govorimo o stadionu, to je, ako smijem to reći, to je najveći problem Dinama. To je problem koji se dugo pokušava riješiti, on se ne rješava, odnosno jedino mi smo sada uložili ne male napore da stvari dovedemo do kraja koliko mi možemo. I ja ću vam reći sljedeće. Mi smo sa gradom dogovorili da lokacija stadiona ostaje u Maksimiru. Dakle, dobro, Maksimir to je važno. To je važno. Jer tu je bilo nekih prijedloga da se alocira, da se ide negdje dalje. To je rešeno na koncu, na želju i volju svih naših mnogobrojnih prijatelja i navijača, ostaje u Maksimiru. Dogovoreno je da se ovaj stadion ruši i da se gradi novi. To je dogovoreno. Međutim, ne samo da je tu stadion, to je dogovoreno, grad je, nego grad je, što mi moramo istaći, rekao da tu se radi o jednom športskom kompleksu. Uz stadion Dinama, tu se treba napraviti atletski stadion, to se već tu vidite na ovoj, i jedna podzemna garaža tu na jugu, koja bi na neki način rješavala probleme parkiranja, dolazaka i, mislim, jedna infrastrukturna, jedan zahvat koji gradu odgovara. I to je dogovoreno. Mi smo na svojoj skupštini, mi prihvaćamo, jasno da je to, ali je, kad vi kažete rušiti stadion, to znači da moramo napraviti jednu predradnju, da se Dinamo mora negdje iseliti sa svim svojim pogonima, da bi onda tek počeli rušiti. I mi smo na skupštini stali na stajalište, i to ne bez razloga, da, to je jedna alternativa, jedna koja, moram reći, da je za nas možda malo revolucionarna. Mi smo 1991. godine predali ovaj stadion gradu Zagrebu po želji i nalogu ondašnjeg predsjednika Tuđmana, koji je to s pravom napravio, jer Dinamo nije mogao održavati taj stadion. A stadion je bio još sa one Jugoslavije gruntovno. Dakle, mi smo bili vlasnici stadiona. Dinamo je bio vlasnik stadiona. Jasno. I mi smo razvlašćeni. Međutim, mi smo sad rekli, ne ovako iz rukava, da postoji, dali smo prijedlog, da ako grad dovede u pravno imovinsko stanje iz 1991. i preda ga u vlasništvo Dinamu, mi preuzimamo obvezu da bez ičije pomoći, gradske pomoći, napravimo kompletni novi stadion. Ali vi znate, to je pohvalno. Da, to je, gledajte. Ali je to vrlo, vrlo kompleksno. Da, jest, je, ali zašto, nismo mi to tako bahato rekli iz rukava. Napravili smo jednu analizu, obzirom da smo imali puno partnera iz svijeta, puno, vrlo vrijedni subjekata, koji su predlagali jedno partnerstvo, ali samo... Ako je jedan kroz jedan. Ako je jedan kroz jedan. Jasno, jasno. I mi bi, nismo mi imali, mi nemamo ta sredstva, ali bi kroz to partnerstvo riješili problem stadiona. Ali vi znate da živimo u Hrvatskoj i u Zagrebu? Druga je bila u redu, ako to ne ide iz dovoljnih razloga, mi ostajemo, mi smo partneri sa gradom da se napravi novi stadion. Je li skupština jednoglasno to izglasala, taj odnos? Skupština je to. Međutim, grad je nama odgovorio i podastro to zakonskim propisima, da ja kad bi htio, ne može to nama prenesti, jer ga zakoni u tome sprečavaju. Dakle, čuli smo to nešto po tom pitanju da su rekli. Ta solucija je otpala. Druga je ostala, da sad kroz to partnerstvo, da se ide, mi smo sve papirologije napravili, okay. I sad je na gradu da napravi natječaj za izvedbeni projekt cijelog kompleksa. Kad će to biti, kako će biti, ne mogu sad govoriti, ali to je, dakle, Dinamo je sa svoje strane napravio sve. Kada je nova skupština Dinama? Nova skupština je redovna 9.3. Imali se šta? Očekuje li grad nešto u 9.3. Ne, mi ćemo gradu odgovoriti. Skupština je već prihvatila zadnju odluku. Ukoliko ne ide ovo, mi prihvaćamo ovaj dio partnerstva. Aha, okay. Međutim,
ponavljam, obzirom da Dinamo, koji je tu sad skučen, a vi znate šta za njega znači škola, nogometna akademija, jasno, mi nemamo prostora. Gdje bi, i sad Dinamo radi intenzivno da riješi problem kampa. Problem kampa teško da možemo riješiti u Zagrebu, neću vam sad govoriti o svim mogućim jasno kombinacijama, ali to bi Dinamo morao i to bi Dinamo riješio ono što mi kažemo sam. To je negdje jedna investicija cirka 15-20 miliona i omogućio danas sutra, ako stvori taj kamp, da se ovi pogoni škole imaju gdje preseliti. Vi kad rušite stadion, nemate kud ići. Dobro. Sad to radimo, ima puno kombinacija, vrlo intenzivno. Dakle, uz stadion rješavamo i problem kampa, jer nama kamp treba bio stadion ili ne bio stadion, jer je ovaj prostor premalen za naše potrebe. Znači, u svakom slučaju, ako smo dobro shvatili, struktura škole koja je sad trenutno tu dislocirala bi se zajedno sa seniorskom ekipom na drugo mjesto dok se izvode radovi. Tako. A po povratku Dinama na novi stadion, što bi ostalo s ovim kampom tamo? Ostao bi Dinamo tamo, okay. Tu nema prostora. Jer to je, sad tu ima puno kombinacija u prigradskim područjima, ima i kombinacija u gradu. Sad ovisi o gradu, da li će nam... Ali je to trošak ili investicija koju bi Dinamo morao sam podnijeti. I dajte mi recite ovako sad, onako laičkim rječnikom radi naših navijača, Dinamovi navijača i naših gledatelja, ono što je ekstremno važno, je li to ide onim tempom, normalnim tempom, što očekujete? Po našem uvjerenju ne ide. Zato smo mi tražili ono, jer kad bi mi to uzeli, to bi bila druga priča. Jasno. Ne ide, ali to vjerojatno treba imati razumijevanja. To je takva je to... Takav je sustav, razumijete, koji je sam po sebi takav kakav je. Vi znate, kažu ljudi, za jednu garažu trebate 2 godine. Apsolutno mi je to jasno. Jer ali sam mi rekao, sa svoje živimo. Strane radimo sve, više ne možemo. Mi smo promptno napravili sve što je od nas traženo. E, sad je na potez na gradu da vidimo dalje. Mi opet rješavamo paralelno problem kampa, kojeg moramo riješiti. Vi znate, mi bez škole, bez proizvodnje, apsolutno, mi smo mrtvi ljudi. Jasno. A to je naš problem kojeg smo prislonili na ovo, on nam olakšava da ako se dođe do početka radova, rušenja, da imamo gdje premjestiti svoj pogon, pogone koje škola ima, to bi praktički bilo jedno trajno rješenje. Kada je sljedeći dogovor, sastanak sa gradom? Mi smo u permanentnom kontaktu, aha, ali je malo to teško, jer je ova situacija sad kakva je, vi znate da uvijek jedan put su ovi izbori, izgubit su oni, i to ide, moram reći, dobro, ide, ali ne ide onom brzinom koju bi mi željeli. Da. A vi znate i to, je li, kad se napravi jedan takav natječaj, da to treba onda godinu dana, da to za nas koji smo sada tu, za nas je to sporo, možda je to normalno, ali je to tako. Jasno. Evo ga, etapno dobijemo informaciju od Dinama ili grada Zagreba. Svi su nekako na istoj valnoj dužini kada je rješenje u pitanju, ali dinamika i pronalaška u stvari jednadžbe kako doći što prije, kako vas gledatelja koji su nestrpljivi, nas koji bi htjeli biti u boljim uvjetima, ne zbog posla nego zbog gledanja utakmice i kvalitet izvedbi kluba, isto je tako prisutna. Nadamo se, evo, radit ćemo dalje pritisak kroz emisiju Sport nedjeljom i nadamo se da ćete nam doći u emisiju kad dovedemo i relevantne goste iz grada da malo napravimo zajedničku priču. To vjerujte, kao što sam... Ponovit ću, to je za nas stvarno veliki problem i radimo svim silama koliko mi možemo da se taj problem riješi. Svjesni smo toga da to ne može biti brzo, ali da bude brže nego uobičajeno, to mislim da bi morali ishoditi. Kad se sjetimo koronavirusa i 8 dana Kinezima za napraviti bolnicu. To je tako. Je li tako? Hvala lijepa na razgovoru, ruka, junačka, i dođite nam u emisiju Sport Nedjeljom, zgušto ćemo napraviti operaciju. Hvala lijepo i vama.